Ako hoćeš proslijediti nekome fotografiju koju si dobila od nekoga, recimo Giuseppina ti je poslala poruku i unutra je bila slika, onda prvo uđeš u WhatsApp, nađeš tko ti je poslao tu sliku, pogledaš Giuseppina jer ti je ona poslala tu sliku porukom, odabereš sliku, ovu, i onda sa ovom strelicom ovdje klikneš tu da ju proslijediš, proslijediš, i sad odabereš kome da proslijediš. Sad možeš raznim ljudima to proslijediti. Proslijedit ćemo to Davoru. Evo, proslijedi i klikneš onda ovo. I to je to.